Doboj Istok je općina koja administrativno pripada Federaciji BiH, a dio je nekadašnje općine Doboj. Saobraćajno je dobro situirana i jednostavno dostupna iz svih dijelova Bosne i Hercegovine, ali i iz susjedne Hrvatske. Doboj Istok krasi prekrasni ambijent, a ljubitelji pješačenja i rekreativnih sportova mogu uživati u izletištima i istraživanju prirode. Dobrodošli u Doboj Istok. Dobrodošli u Tuzlanski kanton. Bogato kulturno-istorijsko nasljeđe čini ovo područje privlačnim za one koji tragaju za autentičnim bosanskim folklorom, seoskim turizmom i lovom. Doboj Istok je mjesto gdje možete doživjeti nezaboravne trenutke u lovu i ruralnom turizmu. Posjetite Tuzlanski kanton, posjetite Doboj Istok.